Koliko često se ponavlja rak štitnjače? Ponavljanje raka štitnjače nije nečuveno, ali stvarne statistike u velike variraju ovisno o stadiju raka i načinu na koji je tretiran. Pacijenti koji imaju svoju štitnu žlijezdu uklonjenu tijekom rane faze bolesti manje je vjerojatno da će imati još jedan napad s ovom vrstom raka oni koji imaju samo dijelomično uklanjanje ili koji imaju kasniju fazu bolesti imaju veću vjerojatnost da će patiti od recidiva. Sve ukupno, petogodišnja stopa preživljavanja raka štitnjače je vrlo dobra u usporedbi s drugim oblicima raka. Stopa recidiva karcinoma štitnjače relativno je niska kod pacijenata koji su rano stupili u rak. Ove stope su čak i niže za one koji primaju potpuno uklanjanje štitnjače i naknadno liječenje. Najraniji stadiji raka štitnjače ograničeni su na štitnu žlijezdu, a ponekad i limfni čvorovi koji ga okružuju. Općenito govoreći, čak i kasnije faze raka štitnjače lakše se liječe od drugih oblika bolesti. Jedan faktor koji može utjecati na stopu recidiva karcinoma štitnjače je agresivnost liječenja ako se otkrije i uništi sav rak, stopa recidiva je izuzetno niska. Većina karcinoma štitnjače otkrivena je u tim ranijim stadijima, a često se rak širi polako. Kasnije stupnjevani rak je također vrlo liječljiv, s petogodišnjom stopom preživljavanja od 60 podijeljen za karcinom 4 stupnja. Postoje načini kako spriječiti recidiv karcinoma štitnjače kod pacijenata koji imaju diagnosticiran slučaj. Liječenje treba započeti što je prije moguće, a što je više moguće rak treba ukloniti. Ako se stanice raka prošire izvan štitne žlijezde, liječenje poput kemoterapije i zračenja može biti potrebno da ih uništite. Pacijenti također trebaju ići na sve planirane preglede kako bi se testirali na neobične stanice oko područja štitnjače. Oni koji se liječe brzo imaju najniže stope recidiva karcinoma štitnjače. Drugi, koji se liječe kasnije ili čija štitnjača nije u potpunosti uklonjena, mogu imati višu stopu recidiva. Ponavljanje raka temelji se na svakoj osobi, ali nije rijetkost da se rak vrati, stoga treba poduzeti mjere opreza.